Bali Drave. A sada ćemo predstaviti novi projekt u kojem je nekoliko čimbenika. Kao prvo, koga radi? Večernji list u suradnji s Ministarstvom turizma i sporta, Hrvatskom turističkom zajednicom i HRT-om pokreće novi multimedijalni projekt kroz koji ćemo predstaviti Hrvatsku i njezine županije te otkriti sve ljepote i običaje lijepe naše. Moja HR, moj kraj, moja uspomena, moja budućnost, ali na jedan poseban način, to će ljudi koji tamo žive ispričati priču zbog čega upravo vole svoj kraj, svoj grad, svoje mjesto, zbog čega vole tamo živjeti i zbog čega je to mjesto posebno za njih. Svaka od 20 županija plus grad Zagreb predstavit će se jednominutnim filmom. Mi ćemo danas krenuti od Požeško-slavonske županije. Točnije, predstavit ćemo na po samom početku Trg Svete Terezije, Požešku katedralu, novo uređeno cijeli taj trg, ali to je samo početak. Što kasnije slijedi u tu jednu minutu, otkrijemo zajedno. Ovi kreativci ne gube vrijeme. U prvim kadrovima samo srce središta Požeško-slavonske županije, novo uređeni trg Svete Terezije i njegov barokni biser, Požeška katedrala. No tek je to početak jednominutnog izazova koji je pred njima. Vrlo kratko vremena, no međutim kad je neka ideja na mjestu, postoje neki manevri koji se daju upotrebiti da bi ta minuta bila zapravo dovoljna. Jer u tako konciznoj formi valja predstaviti svakodnevicu ovog prostora, ali sve što ona nudi. Bogata kulturno-povijesna slojevitost koju nosi svaki dio ove prostorno male, ali ljepotama sasvim posebne županije, samo je dio priče. Pakrac i Lipik imaju vrlo staru arhitekturu koja se obnavlja nakon rata. Mladi ljudi prepoznavaju koliko je lijepo živjeti u Pakracu i sve se više vraćaju u svoj grad. Imamo u Pakracu puno društava, kao što su Češka beseda, kao što su Kudovi iz preko Pakre i taj dio bi trebalo prikazati u našoj županiji. Ispričat ćemo priču što se događa u Požeško-slavonskoj županiji kroz dijete, kroz odraslu osobu i kroz osobu već onako u odmakloj dobi. Znači, iz prvog lica će se pričati priča koja će prikazati sve interesantne, lijepe, zanimljive stvari koje se događaju ovdje u Požeško-slavonskoj županiji. Baš život u manjim gradovima bogate kulture i tradicije, smještenim u osebujnom ritmu Slavonskog gorja, ona je po mjeri čovjeka. Pa iako se to isprva ne čini, vrvi sadržajima i kvalitetom koja se u velikim sredinama teško nađe. Znači, vi u jednoj minuti morate staviti jedan koncept vizije, znači jedne priče koju ćemo ispričati kroz taj video, znači koja će predstaviti sve segmente, odnosno većinu segmenata ove županije koje je krasa. Znači, od gastronomije, od enologije, od parka prirode, od prirodnih ljepota, od ne znam, sportskih manifestacija, kulture i tako dalje. Pošto se radi o županiji i o našoj Slavoniji, gledat ćemo da to bude onako etno elemenata, a opet upakirano u neki možda modernu produkciju. Vidjet ćemo isto neke suradnje sa glazbenom školom i nastojat ćemo uklopiti nešto stvarno da bude originalno, a zanimljivo opet ljudima i mladima, a i starijima. Pred njima je nimalo lak zadatak da u samo jednoj minuti prezentiraju sve ono što u ovoj središnjoj slavonskoj županiji čini život poželjnim mladima, ali i turistima koji baš ovaj prostor prepoznaju kao poželjnu destinaciju.